Evo, dobar dan svima. Danas ponovo ekipa koja će vam prenijeti sve vijesti koje su od jutra od 9 sati od tiskovne konferencije. Prvo, ministar Beroš, epidemiološka situacija, stanje. Hvala. Dakle, evo, od jutros nemamo novo utvrđenih pozitivnih bolesnika i dobra je vijest što je jedna dama otpuštena iz klinike za infektivne bolesti u Zagrebu, tako da imamo 4 oporavljena bolesnika, što ako bi se poigrali statistikom, koja nije relevantna jer je riječ o malim brojima, ipak predstavlja 7% oporavljenih bolesnika. To ovako kao kuriozitet, ali premali su brojevi da bi mogli zaključivati. 880 je testova u tijeku, od kojih još 25 nisu dovršeni. Ono što danas treba istaknuti da su djelatnici, vrijedni djelatnici hitne medicinske pomoći, do sada u Republici Hrvatskoj izvršili 258 intervencija za bolesnike sa sumnjom na COVID-19 i na tome im zahvaljujem. Pod nadzorom se nalazi 9598 osoba. Evo, dobio sam kritike iz Splita od vrijednih ravnatelja i županijskih stožera civilne zaštite, da govorim samo o respiracijskom centru u Zagrebu. To nije točno, dakle, ustrojavaju se isti u Rijeci, Splitu i Osijeku. Stoga i njima zahvala. I kako je očigledno danas dan za zahvale, još i zahvala gradu Zagrebu, jer je uspostavio 6 novih ambulanta za bolesnike sa sumnjom na COVID u okviru primarne zdravstvene zaštite, po 2 ambulante u svakom od 3 doma zdravlja. Te ambulante vam rade od 0-24, a broj telefona koji je vrijedno zapisati je 0800-9999 i odmah funkcionira danas od 18 sati. Ali evo, moja kolegica Maja Bojović-Grba i ja smo provjerili, već sad se javljaju djelatnici primarne zdravstvene zaštite grada Zagreba na taj telefon, stoga još jednom zahvala grada Zagreba. Hvala vam. Hvala lijepa, dobar dan. Evo, ja se isto zahvaljujem definitivno kolegama u klinici za infektivne bolesti. Će biti lakše uz sad angažman grada Zagreba i djelatnika iz domova zdravlja. Za sada od svega onoga što smo jutro se rekli, nema novih pozitivnih, ali dosta još uzoraka u testu, pa ukoliko bude nešto tijekom dana pozitivno, javnost će biti izvještena. Također, za sve one bolesnike, koliko je poznato u svim centrima, definitivno u našoj kući je jedan srednje teško bolestan, svi ostali su lakše bolesni, za sada nitko nije životno ugrožen. Znam da vas sve zanima ovo što sam sinoć izvijestila, da je bilo kontakata u zaraznoj sa oboljelim. Dakle, kontakt je bio sa liječnikom iz Sarebra, 30-ak naših liječnika, odnosno ne naših, sve dio naših liječnika i dio drugih, par iz drugih institucija su bili u kontaktu, većina dalje, sa osobom koja je dokazana na Rebru, sa liječnikom. Njih 6 su stavljeni u samoizolaciju, ostali nisu identificirani kao bliži kontakti. Svima su uzeti brisevi na testiranje. Do sada oni koji su bili jučer tijekom dana i tijekom noći dostupni su negativni. Još jedan dio se testira, niko od djelatnika u klinici za infektivne bolesti nije zaražen za sada, niti ima pozitivan nalaz, niti od ovih koji su bili u kontaktu itko ima jasne simptome. Evo, hvala lijepa. Evo, možda i zahvala graničnim sanitarnim inspektorom i glavnim državnim inspektorom. Hvala lijepo, evo, dozvolite meni da vas pozdravim. Dakle, kad sam preuzimao ovu obvezu, onda sam inzistirao na prevenciji, edukaciji, ali evo, nažalost, došli smo i do ove faze da moramo postupati. Naravno, zahvala svima u sustavu po vertikali gdje funkcioniramo, posebno mojim inspektorima, ali svakako i policiji, gdje u uskoj suradnji od subote do danas imamo 45 dojava u smislu nepridržavanja rješenja o samoizolaciji. Ono što vam do sada mogu reći, jučer tijekom dana,
i evo danas tijekom dana preko 20 ljudi je u analizi i observaciji ovog dijela. Išli smo, kao što je poznato, po Zakonu o državnom inspektoratu i Zakonu o općem upravnom postupku s prekršajnim nalozima u iznosu od 8000 kuna i drugom kaznom koja se zove rješenje o izvršenju rješenja, početna 30.000 kuna, sljedeća 60, a ona treća 120. Prema tome, uvijek govorim da nije bitna samo isključivo visina kazne, nego molim sve one da prvenstveno brinu o sebi, ali ako ne brinu o sebi, da im proradi svijest, da brinu o susjedima, okolini i sredini u kojoj borave. Dakle, pozivam sve da se drže rješenja, kako bi u tom segmentu imali što manje posla, kako bi svi zajedno bili zadovoljni i zdravi. Hvala. Dobar dan svima. Evo, ja sam jutros dao jednu prognozu da će do podne danas biti 500 kontakata od oboljelih pod nadzorom. Nije 500, nego 630, tako je, pokazao sam se kao loš prognostičar. Epidemiološki izvidi intenzivni su u tijeku u bolnici Dubrava, na bolnici Rebro i infektivnoj klinici. Kontaktirali smo sve osobe koje su bile i koje su mogle biti u kontaktu sa oboljelima. Oni su klasificirani na one koji trebaju biti u samoizolaciji, one kod kojih se postavlja sumnja i na one kod kojih ne prijeti nikakva opasnost i mogu normalno nastaviti sa svojim aktivnostima. Evo, toliko, ako će biti pitanje, probat ću odgovoriti. Hvala. Evo, onda da se ja pridružim ovim zahvalama i isto tako i vrijednim djelatnicima sustava civilne zaštite koji su organizirali 56 karantena i vode od tih 56 karantena, trenutno 19 koji su u funkciji. Isto tako zahvalio bi se i pohvalio rad granične policije i prometne policije koje su organizirali i preveli više konvoja, 11 konvoja u kojima je bilo 467 kamiona kroz Republiku Hrvatsku, znači uveli na našu granicu i proveli ju prema krajnjim destinacijama izlaska iz naše granice. Znači, aktivno po svim sektorima, svim dijelovima, svim organizacijskim strukturama koje sudjeluju u ovim aktivnostima u potpunosti. Možete pitanje ministra, jel se u KP Dubrava i dalje nalaze pacijenti koji su bili u kontaktu sa zaraženim liječnikom i kako su spremni za ove teže slučajeve? Još uvijek se nalaze i upravo je kolega Capak rekao da su epidemiološki izvidi u tijeku u Dubravi na Rebru u infektivnoj klinici, prema tome još se radi u Dubravi. Možda samo još jedno pitanje. Ko odlučuje zapravo kad će neki grad uvesti mjere ograničavanja rada trgovina, kafića? Vidimo to se dogodilo u Istri, sad kolegica šalje jedan dokument gdje je to u Zadru slučaj stupa na snogu. Mislim, je to provjerena informacija, jel to svaki grad od sebe odlučuje ili treba? Ja vam mogu govoriti o preporukama Nacionalnog stožera civilne zaštite. Mi u ovom trenutku takve preporuke nismo dali. Dakle, ne može nikom mimo vas. Prosti za ministra pitanje. U vezi studenata koji studiraju u Zagrebu, a imaju drugo mjesto prebivališta, kome se oni mogu obratiti u slučaju testiranja i takve stvari u vezi COVID-a? Da. Evo, pa sad imate novih 6 ambulanta primarne zdravstvene zaštite i broj telefona koje sam naveo, a osim toga, ranije navedeni brojevi epidemiološke službe i isto tako telefonski broj u klinici za infektivne bolesti su dostupni tijekom cijelog dana i za sve upite moguće, za sve upite i nekakve druge obavijesti moguće javiti se na te brojeve telefona. Ja bih samo ovu situaciju sa studentima malo pojasnio. Dakle, osobe koje izvan mjesta studiranja imaju svog izabranog liječnika. Imaju pravo na zdravstvenu zaštitu, njihov izabrani liječnik nije u Zagrebu, dakle ako ga treba pregledati, on može njega kontaktirati telefonom, zamoliti ga za recept neki, ali ako ga treba pregledati, na raspolaganju mu stoji primarna zdravstvena zaštita, dakle cijelog grada Zagreba, a osim toga imamo u Zavodima za javno zdravstvo službe školske medicine koje su se nekad preko poliklinika, koje su nekad postavili za studente, primali za studente i oni su spremni dan danas, dakle bez obzira na to koje je mjesto prebivališta, liječnici školske medicine su spremni napraviti što treba studenti. Što je sa pobrcima? Mnogi su se već trebali iskrcati, a nisu.
na Brodu nemaju sve što im je potrebno i ne znaju ima li zaraženje. Ne, nemamo informaciju, tako ne znamo čemu pitati. Možete, dr. Matović, festival dana Hansa i Viša, kako su drugi laboratoriji organizirani po pitanju testiranja? Još uvijek se radi koordinacija i kolegica, odakle kolege u nastavnom zavodu Andrija Štampar su počeli u subotu, su imali jedan probni dio i danas rade prve testove, testiraju dio naših bolesnika koje mi planiramo otpustiti. Dakle, odlučili smo s obzirom da je to infektivna klinika napraviti svima koji se otpuštaju doma nadzorne brisele. To ne moraju svi ostali, ali obzirom na specifičnost naše klinike smo mi odlučili to napraviti. Dalje radi naš laboratorij i laboratorij Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo već treći dan radi noćne šihte i rješavaju dio. A dalje se još razgovaramo oko eventualno potrebe još nekog punkta u zavodu. Uvijek može više ljudi biti, ljudi su umorni, pritisci su strašni, ali dijelimo posao kako se posao množi, mi ga tako dijelimo. Evo. Od ponedjeljka do nedjelje je bilo 17 zaraženih. Da li može neka procjena koliko bi moglo biti zaraženih u naredna 3 dana? Vidite, to su stvarno, vidjeli ste da se ova infekcija, ovaj virus ponaša dosta, recimo neuobičajeno u odnosu na nešto što smo imali možda zadnjih 20, 30, 50 godina. Mi možemo kalkulirati, postavljati različite modele, matematičke, govoriti iz nekakvog svog iskustva. Sve to nije to. Dakle, ono što je bitno da pratimo da ne budu nagli skokovi u broju. I nitko to doista ne može predvidjeti. Svaka od ovih zemalja koje sad imaju infekciju, svaka ima neke moje malo svoje specifičnosti, ovisnosti i o starosti stanovništva, o tome gdje je bila krenula infekcija i koliko dobar sustav imaju, koliko su imali umreženo nekakve epidemiološke mjere i sve. Dakle, puno je tih faktora da biste mogli procijeniti. Ja se doista ne bih željela upuštati tu procjenu. Spremni smo i očekujemo, obzirom na iskustva drugih, da bi sad moglo biti i veći broj i uzlazni trend i jači uzlazni trend, ali o brojkama zaista ne bih kalkulirao. Što je sa gradom Zagrebom? Hoćete li odobriti karantenu za zatvaranje svega? Znači, grad Zagreb je uputio zahtjev ili neku svoju vrstnu odluku na mišljenje stožeru civilne zaštite, nacionalnom stožeru civilne zaštite, za sad takvog odobrenja nema. Znači li to da onda i, kao što je kolegica pitala, ovo za Zadarsku županiju, ipak treba nacionalni stožer odobriti sve ono što... Nacionalni stožer daje i preporuku i ako preporuka, to jest odluka županijskih lokalnih stožera nije u skladu sa preporukom nacionalnog stožera, mi to ne odobravamo. Evo, hvala vam.